Vrijeme nije bilo naklonjeno mladim slikarima, no brojne znamenitosti muzeji, galerije, ateljeji koje su posjetili pojasnili su im zbog čega je Livno grad slikara. Pored ovog kišovitog vremena, koje opet kažem poremetilo nam jer smo htjeli slikati pored rijeke, imali smo neke druge zamisli i planove, ali oni su jako oduševljeni i ne mogu da vjeruju u stvar da Livno krije tolika bogatstva. Danas smo bili u muzeju i tu sam vidio od Gabriela Jurkića mnoge slike koje su me impresionirale na različite načine. Jedna me slika baš impresionisala, ne znam tačno kako se zove. I ona inspiriše sliku koju danas radim. Pa iskreno žao mi je što nemamo češće ovoga. Nadam se da ćemo i mi otići u Sarajevo, da ćemo upoznati još više ljudi, da ćemo pozvati još više djece da se s nama druži jer je ovo stvarno nešto predivno. Organizatori ističu kako je ovo prva, ali ne i posljednja zajednička kolonija. Već su planovi tu za organiziranje velike kolonije kojom bi oslikali ponajprije jedan veliki zid koji se nalazi u dvorištu gimnazije. On nam je onako siv, treba nam prozor i u prirodu i u svijet, vjerujem kako će to umjetnički kistovi, četkice i vedrina ovog mladog duha napraviti na najbolji mogući način. Drago mi je što možemo spojiti takve mlade ljude, talente na jednom mjestu, u stvari iz jednog grada u drugi grad. Toliko težimo da idemo u neke druge države, u taj neki novi svijet, ali nismo svjesni da u stvari imamo toliko talenata u našoj državi. Kolonija je zatvorena izložbom radova, podjelom zahvalnica i certifikata. Učenici, a i drugi posjetitelji, dijela mladih umjetnika mogu pogledati do konca tekućeg mjeseca u gimnaziji Livno.